Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate novo izdanje emisije Kronika Zagrebačke županije u kojoj smo vam i ovoga puta pripremili razne teme. Od sada svi koji u svojem radu koriste prostorno-plansku dokumentaciju, posao će biti jednostavniji. Naime, Županijski zavod za prostorno uređenje objedinio je sve podatke na jednome mjestu u posebnom informacijskom sustavu. Više pogledajte u nastavku. Kako bi se potaknulo korištenje javnodostupnih podataka, Zavod za prostorno uređenje Zagrebačke županije predstavio je informacijski sustav prostornog uređenja Zagrebačke županije. Danas kad tražimo neke prostorne planove, onda moramo ići tražiti po ormarima, moramo ići po raznim stranicama. Sad imamo sve na jednom mjestu, planovi su obrezani po granicama, znači oni su spojeni. Postavljeni su u točno koordinacijski sustav gdje na mjesto koje one zaista zauzimaju u prostoru, tako da evo vrlo jednostavno i naši upravni odjeli, ali i svi građani mogu doći do informacije o prostoru. Podatke koji su sada objedinjeni na jednome mjestu zavod prikuplja i obrađuje već 20-ak godina. Od kad smo i formirali zavod, a zavod nam postoji koliko 20 godina, da smo niz stvari pokrenuli i da to slobodno mogu reći da smo jedan od najboljih zavoda u Republici Hrvatskoj. Zavod je ove podatke na internetskim stranicama počeo objavljivati prije 2 godine. No međutim, sam rad u GIS-u puno je složeniji od ovoga što je objavljeno na našim stranicama. To smo radili već preko 10 godina, gdje mi implementiramo prostorne planove u GIS iz ovog sustava u kojem su danas oni napravljeni. Građani tako danas mogu dobiti uvid u sve razine prostornih planova koji su važeći na njihovom području. Od državnih planova, znači parkova prirode koje ima u županiji, preko županijskog prostornog plana, prostornih planova gradova i općina, do generalnih urbanističkih i urbanističkih planova. Dakle, ukratko, evo, čovjeka zanima je li njegova čestica u građevinskom području, on to može pogledati na internetskim stranicama. Zanima ga da li se u blizini planira neka cesta ili dalekovod ili neka druga infrastruktura, da li je možda njegova čestica u blizini zaštićenog dijela prirode. Sve su to važni podaci, važne informacije koje sada može građanin jednostavno saznati. Možemo zaključiti da je spomenuti preglednik najcjelovitiji prikaz prostorno-planske dokumentacije s područja županije. Ravnateljica Kučinić istaknula je kako je ovo budućnost, a po tome je Zagrebačka županija jedna od najnaprednijih županija u Hrvatskoj. Moram reći da se na stranicama ministarstva formira jedan geoportal gdje se postavljaju planovi iz cijele Hrvatske, no međutim na tim stranicama još uvijek ne postoje sve razine planova. Znači tamo se još ne postavljaju građevinska područja, što recimo kod nas postoji. Tako da evo, najsloženiji sustav, najkompletniji je upravo na stranicama Zavoda Zagrebačke županije. Osim osnovnog korištenja GIS-a, predstavljene su i njegove druge mogućnosti i aplikacije koje se odnose na izdavanje urbanističke identifikacije građanima, izvoda iz namjene površina, upravljanje cestama, javnom rasvjetom i drugo. Vjerujem da evo, sve ove informacije će biti izuzetno korisne, znači ukupnim stanovnicima Zagrebačke županije, poduzetnicima, gradovima, ali i svim korisnicima kroz Zagrebačku županiju, znači našim upravnim odjelima. Zato još jednom zahvala evo našem zavodu da u smislu ovih novih tehnologija koje danas evo imamo i možemo onda koristiti, da na takav način možemo u dijelu funkcioniranja biti što bliži onome što nam treba i na koji način se te podatke koristiti. Inače, web GIS preglednici prostornih planova nalaze se na web stranici Županijskog zavoda za prostorno uređenje.
Obnovljivi izvori energije postali su naša svakodnevica, a upravo jedan od njih, drveni pelet, proizvodi tvrtka Mundus Virdis smještena u općini Gradec, a koju je nedavno obišao i župan Stjepan Kožić. Ogrjevno drvo, piljena građa, masivne ploče za proizvodnju namještaja te drveni pelet glavni su proizvodi drvne industrije Mundus Virdis smještene u Gradecu. Proizvodnja kreće sa trupcem, a završava s nekim od spomenutih proizvoda. Radi se o zatvorenom ciklusu proizvodnje. Nakon što se oguli kora trupca, ona služi kao energent za grijanje proizvodnog pogona. I sve ono što je korisno, vidjeli ste u ovom pogonu proizvodnje ploča, se proizvode ploče koje, iz čega se radi vrlo skupi namještaj, a oni elementi koji nisu upotrebljivi za proizvodnju namještaja, iz toga se radi pelet. Pelet spada u obnovljive izvore energije, te se smatra jednim od rijetkih prirodnih, sigurnih i zdravih energenata koji se sve više koristi za grijanje prostora. Jako smo ponosni i osobito na naš proizvod pelet. Ovo što vidite ispred sebe je proizvod koji je na zadnjem sajmu, a to je najveći europski sajam peleta u Veroni, gdje je pokupio ozbiljne pohvale naših kupaca, a i konkurencije. Proizvodne pogone ove tvrtke obišao je i župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić zajedno sa zamjenikom Rudolfom Vujevićem. Jer je ideja pokazati da u jednoj pak maloj sredini firma koja zapošljava 100 ljudi, to je kao da u Zagrebu je zaposleno 500 ili 600, da se ipak nešto u gospodarstvu događa. Mi kvalitetno uredno funkcioniramo, izvršavamo sve obveze, zapošljavamo, ulažemo u školovanje naših ljudi. Županiji je izuzetno bitno da na svojem prostoru ima što više ekološki čiste proizvodnje, a upotreba obnovljivih izvora energije propisana je i europskim direktivama. Također na području županije velik broj školskih objekata još uvijek se grije na lož, ulje i mazut. Onda usporedba po cijeni vata dobivenog na palet ili ono što je sada je velika razlika. Evo, ako je to 35 ili više posto, veliki dio naših programa i projekata ide u tom smislu da se sve te kotlovnice rade na ovaj oblik energije. Osim toga, župan je vodstvo Mundus Virdisa upoznao i s potporama županije za razvoj gospodarstva. Ako se ide u određene proširenja ili ne znam, ako se ide u nove tehnologije, da ovakav oblik suradnje, posebno kroz krediti koji mogu biti subvencionirani i do 4%, a to je ono što 2% mi i 2% Ministarstvo poduzetništva i obrtništva daje, da je to vrijedno razgovora, vrijedno eventualno nekakve buduće suradnje. Razgovaralo se i o gradnji kongeneracijskog postrojenja snage 1 megawatt te korištenju obnovljivih izvora energije. Imamo dakle znanja, imamo iskustva i mi instaliramo kotlove, kamen na pelet, imamo možda do sada preko 50-60 instaliranih kotlova i htjeli bi da u našoj domicilnoj županiji otvorimo suradnju i tamo gdje se nađu zajednički interes da možemo pomoći u širenju te ideje. Mi smo zainteresirani da i školska djeca dođu, da se malo educiraju što to znači obnovljivi izvori energije. U Hrvatskoj se trenutno proizvodi oko 250 tona peleta. Jer nažalost od ukupne proizvodnje u peletama u Hrvatskoj, gdje mi svi proizvođači radimo negdje oko 250.000 tona, 90% toga ide u izvoz. Svega 10% se koristi u Hrvatskoj. Istaknimo samo da je grijanje na pelet 30 do 40% jeftinije nego na plin ili lož ulje. Načelnicu Gradeca posebno raduje što poslovanjem ovakvih tvrtki i ruralni prostori dobivaju na poduzetničkoj dimenziji. Kada je dr. Pašalić došao u općinu prvi puta, moj naprosto je nekakvi uvjet bio da zapravo se zapošljavaju ljudi iz našeg općinskog kraja. Eto, to je zaista nekakvi moto i podstrek mladim ljudima za opstojnost i opstanak u našoj općini. Spomenimo da tvrtka Mundus Virdis trenutno ima zaposleno 100 radnika, a svi proizvodi rade se izričito od bukve koja raste u neposrednoj blizini proizvodnog pogona. Bučino ulje mnogima je danas još uvijek nepoznanica, no oni koji ga otkriju uživaju u bogatstvu okusa, ali i njegovom povoljnom učinku na zdravlje. Sjeverozapadna Hrvatska ima dugu tradiciju uzgoja buče, a što je dovelo do same proizvodnje bučinog ulja, takozvanog gastronomskog dragulja. S ciljem njegove promocije i prezentacije samih proizvođača u Svetom križu Začretje organizirana je 6. izložba bučinog ulja.
Bilo je najviše proizvođača do sada, bilo je tu dosta novih proizvođača, pa možda neka srednja ocjena izložbe ipak za nijansu lošija nego prošla, ali ono što veseli je da su svi prihvatili ono što je bilo apostrofirano na prošloj izložbi, a to je da se trebaju odmaknuti od dodatka drugih vrsta ulja u bučino, i mislim da je tu još sad tu tehnologiju treba samo još malo doraditi i da će ulja sad svake godine biti još bolja i bolja. Ove godine na izložbi sudjelovalo 38 proizvođača, a ocjenjivalo se 47 uzoraka. Znači 9 hladnih i 38 nerafiniranih toplih, a ocjenjivala se znači senzorika koja je nosila 20 bodova od mogućih 30 i parametri kemijske prirode koje ukazuju na kvarenje ulja. U organizaciji ove izložbe sudjeluju 4 županije, Krapinsko-zagorska, Međimurska, Varaždinska i od 2014. godine Zagrebačka županija. Mi smo uvijek podržavali i podržavamo naše proizvođače bučinog ulja sa kako financijski, tako i marketinški. Pa smo evo u prošloj godini 2015. godini u suradnji sa udrugom proizvođača bučinog ulja koji okuplja proizvođače bučinog ulja sa područja Zagrebačke županije, ali i susjednih županija, sudjelovali smo sa 50.000 kuna u sufinanciranju projekta istraživanja tržišne i prehrambene vrijednosti bučinog ulja koji je polučio jako dobre rezultate. Proizvođači iz godine u godinu postižu sve bolje rezultate, a zapažen uspjeh postigli su i proizvođači iz Zagrebačke županije. Predstavilo ih se 5, a Pavita iz Dugog Sela osvojila je brončanu medalju. Veliko zlato pripalo je Mladenu Cesarcu iz Oroslavlja. Drago mi da je prepoznat toliko uloženi trud, jer stvarno da se dođe do toga treba puno truda uložiti, a za proizvod koštice i naravno uljara je na kraju svega toga zaslužna. A evo i po čemu se razlikuje zlatno nagrađeno ulje od ostalih. Znači onaj iskonski okus dobro posušene sirovine, jer hladno prešana ulja, znači njihova aroma se ne formira kod prženja, nego na njih samo utječe vrhunska sirovina i vrhunsko sušenje te sirovine. Inače, Cesarec se ovim poslom bavi već 3 godine, a godišnja proizvodnja ovisi o samoj godini. Pretprošle godine je bila katastrofalna, prošle godine je bila nešto bolja, ali znači onda 1000 litara pa na više za sata. Ulje uglavnom prodaje na kućnom pragu. Cijena jedan butelje po 90 kuna, znači 7,5 deci. Mi je 90 kuna, a to je znači čisto ulje bez ikakvih drugih dodataka. Unatoč njegovoj cijeni sve više proizvođača prepoznaje kulinarske i nutritivne blagodati bučinog ulja, kao i njegove povoljne učinke na zdravlje. Ono što je bitno, brojnost izlagača i posjetitelja izložbe dokazuje kako bučino ulje ima svoju ponudu, ali i potražnju. Brojni gradovi diljem Hrvatske prepoznali su projekt urbanih gradskih vrtova, a drugi takav na području Zagrebačke županije otvoren je upravo u Samoboru. Po uzoru na vrtove u urbanim središtima širom svijeta, u Samoboru je otvoren prvi gradski vrt u sklopu projekta Urbani vrtovi. Tako je mjesto bivše vojarne Taborec postala mjestom zelene oaze. To je dobar projekat koji u principu funkcionira u dobrom dijelu Srednje Europe i šire, i drago mi je da se Samobor uključio i postoji jedan od gradova u Hrvatskoj koji će se baviti na sličan način vraćanjem ljudi prema prirodi. Iako većina Samoboraca uglavnom živi u kućama s okućnicama, dio njih živi u stambenim zgradama te nisu u mogućnosti imati svoj vrt. Vidite ove zgrade, to su naši sugrađani koji su doselili u zadnjih 10-15 godina, tako da je očito i njima privlačan samoborski način života i na taj način, pa smo eto odlučili ovo zemljište koje smo dobili od Republike Hrvatske prije 5-6 godina dodatno oplemeniti, napraviši ove vrtove koji su samo početak. Vidite da tu još ima dosta slobodnog prostora i u tom smjeru ćemo očito krenuti sljedeće godine i dalje, jer je interes jako veliki. Zahvaljujući velikom interesu građana na besplatno korištenje, ustupljeno im je 27 vrtnih gredica. Pri njihovoj dodjeli prvenstveno se vodilo računa o socijalnim kriterijima, kako bi se pomoglo građanima kojima je to najpotrebnije. Ovo samo može svima nama donesti nekakvu kvalitetu življenja. Danas su ljudi previše udaljeni jedni od drugih i teško se više sakupljaju. Evo sad baš razgovaram tu sa par ljudi, bit će druženje, imamo ovdje i klupe i roštilj, pa
nije samo uzgajanje nečega, nego i druženje. Zlatko se još uvijek nije odlučio što će posaditi na svojoj parceli, ali uglavnom će se bazirati na povrću. Ima ljudi koji će ovdje imati sadiće i cvijeće i svašta će biti po tima. Biće raznoliko, treba doći za par mjeseci kad će se to ušareniti, pa će se onda vidjeti naš uspjeh u tome. Ne. Svečanom otvorenju gradskog vrta u Samoboru prisustvovao je i potpredsjednik Županijske skupštine Zagrebačke županije Mario Vlahović. Ovo su inače drugi urbani vrtovi Zagrebačke županije. Prvi su otvoreni prošle godine u Velikoj Gorici. Koliko znam, neke naznake postoje da se uskoro otvore i u Zaprešiću. Gradski vrtovi nisu samo za poljoprivrednu proizvodnju, već imaju i socijalni i društveni aspekt. A i naravno ekološki, jer eko proizvodi su sad u modi, a i nadam se da će ih ljudi to iskorištavati i da kad proizvedu svoje, da onda će znati to cijeniti ekološki proizvod. Ovi će gradski vrtovi Samoborcima omogućiti dostupnost zdrave hrane i poboljšati kućni proračun. Oni ujedno doprinose očuvanju zdravije okoline, bioraznolikosti, ekološkoj svijesti građana, zdravom načinu korištenja slobodnog vremena i promoviranju zdravog načina života. Primarna djelatnost dobrovoljnih vatrogasaca uglavnom su brojne intervencije, no oni su ponekad i nositelji društvenog života na području na kojem djeluju. Kako bi mještane, ali i ostale posjetitelje upoznali sa svojim radom, zelinski vatrogasci organizirali su vatrogasni vikend. Vatrogasna zajednica grada Svetog Ivana Zeline organizirala je četvrti po redu vatrogasni vikend. U sklopu dvodnevne manifestacije održan je sedmi memorijal Milan Pažić, vatrogasno natjecanje u spajanju usisnih vodova. Gdje se natječe ukupno šest članova ili članica u ekipi, znači inače u pravoj ekipi u cijeloj vježbi sudjeluje 9 članova. Znači ovaj skraćeni dio gdje se spajaju 4 usisne cijevi i te vatrogasne armature. Tu se ekipe vježbaju kroz zimu da ne bi zakržljale i pripremaju se za svoje predstojeće aktivnosti i ne daj Bože za intervencije. Sudjelovala je 41 ekipa iz 8 županija u 2 muške i 2 ženske kategorije, a padali su i rekordi. DVD Otok Samoborski viceprvaci Republike Hrvatske napravili su danas u usisnom vodu rekord Hrvatske, to je 14.04, govorimo o sekundama. I DVD Andrilovec je napravio rezultate 14.30. I sva druga vremena su bila dobra i odlična, jer vidi se da se ekipe pripremaju za predstojeća natjecanja koja nam slijede sad u 5. mjesecu, kreću u vani sa cjelokupnom opremom, ne samo u usisnim vodovima. Vatrogasci iz Otoka Samoborskog ujedno su i pobjednici memorijala. Drugi su vatrogasci iz Andrilovca, a treći iz Crkvene. U ženskoj A kategoriji DVD Kašina prvo mjesto, DVD Ribnica drugo mjesto, DVD Virovitica treće mjesto. U muškoj B kategoriji, to su veterani prek 30 godina, nastupila je 5 ekipa, prvo mjesto osvojila DVD Ribnica, drugo DVD Sveti Petar Orehovec i treće DVD Laktic. I u ženskoj B kategoriji, žene preko 30 godina, nastupilo je 6 ekipa, prvo mjesto osvojila DVD Ribnica, drugo mjesto DVD Jovovec i treće DVD Drašković. Također održano je i natjecanje Fire Combat Zeleni plamen na kojem je sudjelovao rekordan broj vatrogasnih grupa iz Hrvatske i inozemstva. Nagrade najboljim ekipama i pojedincima uručio je među ostalima i župan Stjepan Kožić. Želim reći da su vatrogasci ti koji pored tog svoje osnovne djelatnosti, a to je gašenje požara, mislim da čine niz aktivnosti u zajednici kako bi realizirali niz stvari koje su bitne kako za mjesni odbor, za grad ili županiju u cjelini. Oni su ti koji su uvijek spremni, oni su tu uvijek prisutni, oni nikad ne traže, jer su to dobrovoljna vatrogasna društva, nekakve posebne naknade. Dobrovoljno vatrogasno društvo Zeline djeluje od 1875. godine, te su među najstarijim društvima u Hrvatskoj. Nadam se da će kontinuitet vatrogastva u gradu Zelini i dalje biti dobar, da će biti i dalje u uzlaznoj liniji i da će ukupno vatrogastvo Zagrebačke županije biti na jednoj visokoj razini. A mi s druge strane pokušavamo vratiti na način da koliko je maksimalno moguće izdvajamo iz proračuna za njihovo funkcioniranje. I ove godine, jednako kao i ranijih godina ili čak nešto više, nismo smanjivali ako gospodarska situacija nije najbolja.
Inače, Zelinska vatrogasna zajednica broji 30 dobrovoljnih vatrogasnih društava, a s obzirom da grad Zelina nema javnu vatrogasnu postrojbu, pripadajuće članice su nositelji vatrogastva na tom području. Dobrovoljno vatrogastvo, pogotovo u ovakvim gradovima, je jednostavno neizbježno i nevjerojatnog značaja. Osim dva vatrogasna natjecanja, manifestacija Vatrogasni vikend u Zelini ponudila je i prezentaciju vozila i opreme te dan otvorenih vrata za građane u sklopu kojih je bio prezentiran rad vatrogasaca. Biti sportaš nije lako. Tu je potrebno mnogo odricanja, puno volje, želje, ali i snage. Upravo snaga i izdržljivost bili su potrebni supermaratoncima koji su se uputili na put dug 61 km. Peter Štajb i Silvija Lubić iz Mađarske najbrži su atletičari ovogodišnjeg izdanja međunarodnog supermaratona od Kaptola do Kaptola Zagreb-Čazma. Peter je na cilj dotrčao za 3 sata 55 minuta i 55 sekundi. Iza njega slijede Rudolf Tamaš i Matija Zadravec, a kod žena druga je bila Ingrid Nikolesić, dok je Alma Rihtarčić bila treća. Riječ je naime o najstarijoj sportskoj manifestaciji koja ove godine broji svoje 41. izdanje, a na kojoj je sudjelovalo više od 130 natjecatelja. Ovo je jedna od bogatijih utrka što se tiče broja natjecatelja. Zaista nam je drago da imamo i ove godine međunarodni karakter, znači imamo najviše natjecatelja iz Hrvatske i Slovenije, no tu su nam i natjecatelji iz Mađarske, Austrije, Bosne i Hercegovine, dakle i svih susjednih zemalja. Maratonci su trčali 61 km i 350 metara sa startom na trgu Bana Josipa Jelačića u Zagrebu i s ciljem u Čazmi. Tako manifestacija na simboličan način spaja dva grada, dva Kaptola i dvije županije, Zagrebačku i Bjelovarsko-Bilogorsku. Zagrebačka županija već dugi niz godina suorganizator zajedno s našim prijateljima iz grada Čazme i grada Zagreba ovog supermaratona, jedne vrhunske atletske utrke koja nije samo utrka nego je i kulturno-umjetnički i turistički događaj koji se događa u gradu Čazmi, ali prolazi kroz našu Zagrebačku županiju, pa smo evo i mi odlučili financijski pomoći taj supermaraton i sudjelovati u organizaciji toga. Ovo je ne samo vrhunski međunarodni sportski događaj, već i prava turistička, kulturna i zabavna manifestacija. Raduje nas da atletičari rado koriste upravo našu utrku, ali mi smo prepoznali supermaraton kao priliku da kao manifestaciju da je obogatimo još raznim sadržajima. Moramo samo naglasiti kako je supermaraton od Kaptola do Kaptola najduža cestovna utrka u Republici Hrvatskoj. Bilo je to sve za danas. Vidimo se ponovno za tjedan dana u isto vrijeme na istom mjestu. Želim vam ugodan ostatak dana i doviđenja.